Evo odgovor. Da, da, hoću, zato sam se vratio. Znači, kao što sam i rekao, ponovit ću i danas i molim vas da to tako i bude i prenešeno javnosti. Oružane snage Republike Hrvatske, MORH, u potpunosti je spreman provoditi TVO, vojnu izobrazbu, obuku, već od 1.1. iduće godine. I mi smo s time izvijestili i premijera i predsjednika države. U ovom trenutku čeka se politička odluka, suglasje oko toga, konsenzus, i mi smo spremni to provoditi onog trenutka kada bude politička odluka, bila rekla da, krećemo od 1.1., 1.6. ili 31.8. sve na vremenu. Recite kada i mi krećemo. Koliko ranije bi sam trebali poslati poziv svima? Bez brige, sve se stigne. Ranije nema, gledajte, nakon punoljetnosti svi mladići će krenuti u fazu rekrutacije, liječničkih pregleda, naravno njihovih i njihovih odabira, da li će se pozivati na priziv savjesti, da li će se odlučiti na služenje u TVO. Ako to bude bilo onako, onda idemo u onom drugom smjeru koji se rekao da će biti uključena jedinica lokalne samouprave, Ministarstvo unutarnjih poslova, civilna zaštita koja će preuzeti mladića koji se budu pozivali na priziv savjesti i ostali idu prema oružanim snagama. Vremenski koliko to treba? Par mjeseci. Sad u ovom trenutku ne znam, ne mogu vam sad to točno reći, ali moraju dobiti poziv, moraju proći rekrutacijski proces, napraviti liječnički pregled, nakon toga dobivaju raspored i poziv u vojarnu na dvomjesečno služenje vojnog roka. Imate li sad već procjenu o kojem broju takvih kandidata je? Znači, potencijal je godišnji između 17 i 18 tisuća mladića koji će biti u obavezi, ali naravno oni svi neće završiti u tom smjeru. Kao što sam rekao, neki neće jednostavno moći zbog neprolaska liječničkog pregleda, drugi neće proći zato što će se, neće ići, zato što će se pozivati na priziv savjesti. Ostali će završiti temeljnu vojnu izobrazbu i samim time dobiti te vještine koje se dobivaju nakon završetka jedne takve obuke. Koliko